Središnja proslava Dana državnosti bit će u 20 sati u zgradi Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Tamo predsjednik Republike priređuje svečani koncert Zagrebačke filharmonije za nekoliko stotina uzvanika iz političkog, javnog i kulturnog života. Proslavu prati Boris Mišević. Boris, se predsjednik će dodijeliti i odlikovanja zaslužnima. Tako da dijelit će se nagrade, ali ovdje neće biti samo predsjednik Josipović, ovdje će biti cijeli državni vrh, bit će predsjednik Sabora Josip Leko, doći će uskoro i premijer Zoran Milanović sa potpredsjednicima vlade, sa glavnim ministrima iz glavnih resora, bit će preko stotinu uzvanika iz javnog života Hrvatske, a što se tiče nagrada, bit će dodijeljeno 14 nagrada individualcima i raznim udrugama koji su radom u svojem polju toliko zadužili društvo da je predsjednik odlučio da ih nagradi za Dan državnosti. Evo, mi smo danas razgovarali sa nekim od njih, pa pogledajmo njihove izjave. Biti ovo potvrda da smo bili na dobrom putu unazad 15 godina od kad radimo intenzivno na zaštiti prirode. U zadnjih recimo 10 godina konstantno radimo na promociji održivog korištenja prirodnih resursa istoka Hrvatske. Ponajprije tu mislimo na Kopački rit. Zaštita okoliša, održivi razvoj i energetska učinkovitost neki su od najvažnijih zadataka Europe 2020 koje teže zemlje članice Europske unije. Mnogo prije nego što je počela integracija Hrvatske u Europsku uniju, osnovana je Udruga za zaštitu prirode i okoliša Zeleni Osijek s vizijom pravednog i ekološki održivog društva koje osigurava visoku kvalitetu života i suživot čovjeka i prirode. U 18 godina rada Zeleni Osijek realizirao je više od 40 projekata i organizirao niz volonterskih akcija. Uspješno je provedbi projekata financiranih iz Europske unije, Zeleni Osijek bio je 6 puta glavni nositelj i idejni začetnik projekta, a 7 je puta bio projektni partner drugim subjektima. Danas je Zeleni Osijek jedan od najaktivnijih udruga za zaštitu prirode i okoliša u istočnoj Hrvatskoj. Za izniman doprinos u višegodišnjoj promociji i zaštiti prirode i okoliša na području Srednjeg Podunavlja uz potporu institucija Europske unije, Udruzi Zeleni Osijek dodjeljuje se Povelja Republike Hrvatske. Povelju će preuzeti predsjednik udruge, gospodin Jasmin Sadiković. Čestitamo. Zeleni telefon, Energetska edukacijska agencija, Ekocentar, Zlatna Greda, neki su od najuspješnijih programa udruge Zeleni Osijek. Upravo je centar Zlatna Greda mjesto okupljanja svih zaljubljenika u majku prirodu, gdje putem edukativnih programa i radionica stječu znanja o nadzoru biološke raznolikosti. Usporedo s edukacijom razvijala se i ekološka turistička ponuda, unaprijeđen je sustav gospodarenja otpadom, te se podigla svijest stanovnika o zdravom načinu života. Ekocentar Zlatna Greda izgrađen je u pustari Zlatna Greda u Kopačkom ritu, te ga je, zahvaljujući trudu i utjecaju Zelenog Osijeka, UNESCO proglasio kulturnim dobrom Hrvatske. Udruga ima 60 članova, no nadaju se da će taj broj rasti. Tu su i članovi udruge Marija Krišto i Dinko Rešić. Upravo se na pozornici Hrvatskog narodnog kazališta ovdje u Zagrebu svi oni okupljaju sada za povijesnu zajedničku fotografiju s predsjednikom Republike Hrvatske Ivom Josipovićem. Bilo je zanimljivo i saznati da postoje i različiti tipovi povelja i priznanja. Da podsjetimo, bili su to redovi kneza Branimira, kneza Trpimira, Danice Hrvatske i Hrvatskog Pletera koje su dobili pojedinci, dok su povelje Republike Hrvatske dobile tvrtke i organizacije.